A hrvatska politička scena u ovo predizborno vrijeme dobila je još jednu aferu. S nama je u studiju Nataša Srdoč, jedna od osnivačica uglednog Adriatic instituta i sada na ovim parlamentarnim izborima predsjednica stranke Hrvatska 21. stoljeća. Dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer, Tihomir. Hvala lijepo na pozivu. Evo, jučer je objavljena vijest prema kojoj je jedan od ljudi sa vaše liste, točnije četvrti na listi, uhićen i optužen za ucjenu ni manje ni više nego generala Ivana Čermaka. Kakva je vaša reakcija? Danas ste održali preskonferenciju. Kakav je stav stranke? Stav stranke je da Saša Radović ostaje na kandidacijskoj listi za 8. izbornu jedinicu. On je nevin dok mu se ne dokaže krivnja. Poznato je da je Saša Radović pisao u svojim knjigama o političkoj korupciji u policiji, u sudstvu i isto tako je govorio i o generalu Čermaku koji je baš na današnji rad kada pamtimo Vukovar zanimljivo spomenuti da je po Sašinim navodima sudjelovao u krijumčarenju nafte tokom rata. I navodi Sašine su bili jaki i to je stvarno utjecalo na odluke suda do sada. Čermak je optužio ga za klevetu, ali ja vjerujem da je Saša da je nevin i Saša je do sada pokazao da je domoljub i on je bio dragovoljac domovinskog rata i mislim da Saša je nevin u ovoj situaciji. Moramo vidjeti što će zapravo sada, kako će se dalje odvijati situacija, međutim Saša ostaje na listi i mislim da je on politički zatvorenik. Politički zatvorenik u situaciji kada imamo policiju za koju se otvoreno govori u medijima da je privatizirana od strane ministra policije, odnosno ministra unutarnjih poslova Karamarka, a u ovom slučaju isto vidimo da i Čermak ima isto tako interesa da se riješi Saše Radovića zbog zapravo dokumenata koje Saša ima o krijumčarenju nafte koje se dešava tokom rata. Hvala vam. Pogledajmo sada naš jučerašnji kratak izvještaj. Dakle, zagrebačka policija jučer je potvrdila da im je general Ivan Čermak prijavio ucjenu muškarca kojeg od ranije poznaje. Muškarac je ucjeni ustrajao, ali je Čermak u suradnji s policijom ispregovarao oko iznosa novca koji je trebalo predati. U srijedu oko 17 sati kraj tunela Učka Čermak je predao novac, nakon čega je policija privela ucjenjivača koji je bio u društvu sa suprugom. Policija tada nije htjela otkriti identitet. Navodno se radi o aktivistu i piscu Saši Radoviću, ali Čermaka je htio iznuditi novac kako bi ga prestao prozivati za ratno profiterstvo. Prijavljena osoba je ustrajala u zahtjevu da mu se preda novac, a nakon što je dio ugovorenog iznosa preuzeo, uhićen je sinoć oko 17 sati blizu tunela Učka. Evo, Nataša, bez obzira na sve, činjenica da je vaš čovjek sa liste predao novac, odnosno da je primio novac od generala Čermaka, što zaista upućuje da bi mogla biti riječ o kaznenom dijelu. Kakav će biti vaš stav ako se zaista utvrdi da je riječ o kaznenom dijelu i ucjeni? Ja mislim da je koincidencija, odnosno slučajnost, da se ovo desilo na dan kada je prvi puta javno poznato bilo da je Saša na listi Hrvatske 21. stoljeća. Mislim da to nije koincidencija. Ovakav slučaj se mogao desiti puno prije ili kasnije. Međutim, to se desilo točno na dan kad se vidio da je on na listi Hrvatske 21. stoljeća. I zbog toga kažem da je Saša politički zatvorenik. I zapravo ova situacija pokazuje da mi trebamo strane suce i tužitelje, sada i istražitelje, kako bismo uspostavili nezavisno sudstvo, vladavinu prava i riješili se političke korupcije. Nemojmo zaboraviti da je Saša svo vrijeme, znači godinama zagovarao ono što je Adriatic institut zagovarao, a sad smo se zapravo udružili kroz Hrvatsko 21. stoljeća, a to je da se oduzme imovina svima onima koji ne mogu dokazati da su tu imovinu stekli na legalan način. Moram vas ipak pitati, da li teoretski pomislite da je zaista moguće da je čovjek sa vaše liste bio ucjenjivač i da je primio novac od čovjeka kojeg je ucjenjivao u ovom trenutku od generala Čermaka? Imate li vi informacije od Saše Radovića je li primio novac koji je zapravo zaslužio ucjenom od generala Čermaka? Ja nisam bila u kontaktu sa Sašom Radovićem, ja sam pokušala doći do njega, međutim jednostavno nemoguće, pretpostavljam da ne može se doći sada u ovom trenutku. Mi smo zatražili da ukoliko, ja bi zapravo zatražila da Sašu puste, ukoliko ga ne oslobode, da zatražimo međunarodnog istražitelja koji će neovisno procijeniti ovaj slučaj i provjeriti dokaze da su oni stvarno provjerljivi prema međunarodnim standardima kako se istraživanje vodi. Jer čista koincidencija
koalicije, znači vremenska sa pojavljivanjem Saše na listi, kandidatskoj listi Hrvatske 21. stoljeća, kada govorimo o tome da ćemo oduzeti imovinu svima oni koji su je stekli nelegalno, a tu spadaju politička korupcija za koju Saša proziva Karamarka i profiterstvo za kojeg Saša proziva Čermaka, mislim da je takva podudarnost prevelika. Moram se da pitati, ako već govorimo o političkim motivima, vi očito govorite o političkim motivima, koji bi bio motiv ministra Karamarka da udari na jednu stranku kao što je Hrvatska 21. stoljeća, a ne da udari na glavne velike protivnike kao što je Kukuriku koalicija na izborima? Da. Mislim da u ovoj situaciji samo Hrvatska 21. stoljeća govori o nezavisnom pravosuđu i potrebi da se uspostavi vladavina prava, nezavisno sudstvo i zapravo oduzme imovinu. O tome nitko ne govori. Postoji imovina koja je oduzeta poreznim obveznicima. Ta imovina predstavlja veliki iznos koji može se upotrijebiti za povrat javnog duga, koji može koristiti opet nama poreznim obveznicama. Ta imovina se mora vratiti u državni budžet. I niti jedna stranka ne govori na taj način i niti jedna stranka ne predstavlja u stvari rizik ili prijetnju sadašnjoj političkoj strukturi. Ja moram reći s lijeve i s desne, takozvane desne, odnosno HDZ-u i SDP-u, jer je poznato da i jedna i druga stranka ima pri vrhu osobe koje su sudjelovale u političkoj korupciji, za koje se zna da imaju neobjašnjivo bogatstvo koje nisu mogli steći kroz državnu plaću. I tako neobjašnjivo bogatstvo mora biti oduzeto. Zapravo, teret od dokazivanja stjecanja bogatstva, odnosno porijekla imovine, treba pasti na imaoce imovine i osobe bliske njima. Ne smatrate li da bi povlačenje sa liste bilo zapravo pokušaj da se utvrdi što je zaista istina i da se na taj način pokaže da ako i postoji sumnja da su se ljudi spremni povući u politici, jer ovdje što je zapravo fenomen u Hrvatskoj da se niko nikad ne povlači kad i napravi ili kazneno ili prekršajno djelo od slučaja Habuš, od mnogih drugih slučajeva. Nije li vaša stranka zapravo trebala pokazati da poštuje pravosuđe i da bi povlačenjem sa liste pokazala vjerodostojnost? Ne bih rekla, mislim, u jednoj normalnoj državi, u normalnoj zemlji to bi bio potez koji bi trebalo napraviti. Međutim, mi smo do sada dobili podatke, informacije mnogih osoba koji su se htjeli pridružiti Hrvatskoj 21. stoljeća, koji su imali prijetnje, direktne prijetnje, gubljenje posla, odnosno gubljenje ugovora, odnosno dolazak financijske policije u jednoj situaciji, znači da u ovoj zemlji nema ekonomske slobode i to treba opet danas spomenuti. Znači da mi prije 20 godina smo stekli nezavisnost i naši patrioti su hrabro obranili naše granice, a da naši građani još danas nisu ekonomski slobodni. Bez ekonomske slobode nema političke slobode. Oni nisu slobodni prijeći u stranku koju žele, za onaj program za koji se žele opredijeliti. Ukoliko njihov posao, posao kao radnika, zaposlenika ili kao poduzetnika ovisi u državi. Bila je ovo Nataša Srdoč, predsjednica stranke Hrvatska 21. stoljeća. Hvala vam što ste bili s nama uživo. Hvala lijepo, Tihomir. Hvala.